Matija Kroflin, glavni tajnik sindikata, nezavisnog sindikata za znanost i visoko obrazovanje, mi se pridružuju u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i gledateljima. Evo, krenimo mi s rodnim studijima i procedurom, pa ćemo kasnije s onim što ste najavili, a to je da vaša borba nije gotova, nego da će se izgleda nekako aktivirati dodatno na jesen. Idemo redom. Ministarstvo za sad nije dalo dozvolu rodnim studijima, odnosno stavilo je nekako, prolongiralo je rodne studije i uputio ih je na novu proceduru koja se tiče Agencije za znanost i obrazovanje. S obzirom na cijeli ovaj politički kontekst koji već danima slušamo, desne stranke činjenicu da sam ministar obrazovanja u jednom trenutku rekao pa dobro, ako se bude u skladu s interpretativnom izjavom Sabora vezano za Istanbulsku konvenciju, onda smo tu imali Justicia et Pax koja je organizirala tiskovnu konferenciju baš na tu temu i sami voditelji, odnosno dio voditelja studija za koje čujem da su se oglasili jutros, ovo stavljaju u politički kontekst. Da, ajmo prvo razvojiti proceduru od nekakvog političkog konteksta i poruke koje nam dolaze iz tog političkog konteksta, a koje su zapravo izrazito loše. Dakle, sveučilišna autonomija, odnosno njezin ključni dio, ali to je zaista ključni dio te autonomije, mogućnost da se samostalno, bez ikakvog utjecaja politike, kapitala, crkve, nekakvih društvenih aspekata, dakle potpuno samostalno i neovisno biraju teme koje će se proučavati i istraživati i teme koje će se poučavati, dakle ta sloboda je zajamčena Ustavom i zajamčena je zakonom. Kad neko daje izjave da će temeljem legitimiteta, jer ga je neko birao na nekim izborima, ili temeljem toga što je dio neke vlade, ili temeljem toga što ima nekakav autoritet u društvu, iz te svoje pozicije uzima za pravo da kaže zbog toga što se ja ne slažem s tim i tim pojmom ili s tim i tim područjem istraživanja, to neće u ovoj zemlji ući u neki studijski program, to je eklatantno kršenje te slobode. Dakle, znači, kršenje podruke, Ustava. Ako, na neki način kršenje Ustava, da, pa o tome bi moguće, potencijalno mogao i Ustavni sud nešto reći. Da vas samo pitam te poruke koje su išle od strane politike su definitivno loše. Da vas pitam samo nešto važno je. Dakle, Justicia et Pax u jednom trenutku kaže da bi izvršna vlast trebala zabraniti sve ono što se ne slaže s uvjerenjima većine. Kako gledate na to? A kako to točno zabraniti? Pa evo, recimo, šta je to volja ovaj većine oko nekog pitanja? Hoćemo li onda provoditi, recimo, ispitivanje o, ne znam, 1000 drugih različitih tema u ovom društvu, pa za svaku od tih tema, tek kad dobijemo volju većine društva, onda će se to proučavati na nekom sveučilištu. Dakle, to je neizvedivo, to nije prihvatljivo. Dakle, politika može utjecati na ono što može. Recimo, politika može određivati da neće biti ovo što vidim da neke predstavnike političkih stranaka jako smeta, da neće biti i muški WC, i ženski WC, i unisex WC. Dakle, na to može imati neki utjecaj politika. Ali to, hoće li se na nekom sveučilištu izučavati zašto je korisno ili loše po društvu ili po neke društvene skupine u društvu da postoji muški, ženski, unisex WC ili da ne postoji muški, ženski i unisex WC, mislim, to je, nije, dakle, to se ne može i ne smije zabranjivati. Zašto vas pitam za komisiju? Zato što je na kraju krajeva katoličko sveučilište dio sveučilišta u Zagrebu. Pa evo, tim više su te poruke nekako važne, zar ne? Pa moje mišljenje je da je trebala akademska zajednica sad u ovom cijelom periodu, ovo traja sad već jedno 2 tjedna, dakle, kad se u javnosti pojavljuju različite izjave na ovom tragu, a koje sugeriraju, dakle, da bi neki dijelovi našeg društva htjeli kršiti ta ključne akademske slobode i prava, da je trebala i akademska zajednica tu vjerojatno odreagirati puno agilnije i puno žustrije. To se tiče svih njih. Dakle, danas imamo temu rodnih studija. To je tema koja očigledno u našem društvu izaziva ovakve reakcije, izaziva podjele. Svi se mi možemo s nečim slagati ili se ne moramo s nečim slagati. Svi imamo pravo u konačnici reći i neko mišljenje o nečem. Međutim, ovdje u ovoj situaciji postoje neka načela, postoje neki uzusi koji funkcioniraju već poprilično dugi niz godina. Dakle, nema petljanja u sveučilišnu autonomiju oko toga šta će neko istraživati i šta će neko poučavati. Dakle, to politika, odnosno država kao
terminus tehnikus možemo sad reći, je okvir koji to mora štititi. Dakle, država daje okvir zakonski, ustavni, kojem sveučilištu jamči tu slobodu i neovisnost. E sad, onda ne mogu se predstavnici nekih političkih opcija unutar neke vladajuće koalicije mijenjati u to. Miješati u to. Da. Dakle, to... da, dobro. Da se odmah razumijemo, naravno da se mora proći neki postupak, proces akreditacije, vrednovanja, u smislu ne možete se probuditi i reći ja bih podučavao to. Postoji neka procedura, neki proces. Rodni studiji su prošli ovaj, i ovo povjerenstvo gdje sjede i ljudi iz inozemstva koji onda vrednuju zajedno. Međutim, izgleda da je zapelo na proceduri. Barem to tako tvrdi ministarstvo. Pa da, to je ministar na neki način i dao već naslutiti. Dakle, novi zakon je uveo tu inicijalnu akreditaciju od strane Agencije za znanost i visoko obrazovanje kad je riječ o novim studijima. Ovo nije sad nešto što nije bilo očekivano. Treba vidjeti točno kad je studij krenuo u proceduru, dakle kad se je ta procedura pokrenula na Filozofskom fakultetu. Ja u ovom trenutku nemam sve informacije sad da bi mogao reći da li je taj program trebao ići po staroj proceduri, dakle po starom zakonu, a to bi onda značilo da je sa zapravo ovom procedurom na sveučilištu priča gotova. Dakle, onda ministarstvo daje dopusnicu ili ne daje dopusnicu. Novi zakon, odnosno novi zakon o osiguravanju kvalitete u visokom obrazovanju je uveo tu stepenicu inicijalne akreditacije od strane agencije. Ministar je to već sugerirao, dakle, da će proces ići tako prije nekakvih 7-8 dana kada je davao izjavu o tome. Ja ne vidim u tome neki veliki problem, osim što će to vjerojatno usporiti proces. E sad, koliko, to ćemo tek vidjeti. Ja ne očekujem da akreditacija od strane agencije može biti dijametralno suprotna u odnosu na postojeću proceduru koju je taj studijski program, dakle, prošao na prvo matičnoj ustanovi, gdje su ljudi odlučili da je on potreban, da za njim postoji potreba u ovom društvu, da postoji interes studenata za tim studijem, da je on izrađen onako kako treba biti. Na koncu onda nakon toga je prošao i proceduru koja je propisana na sveučilištu. Sveučilište je isto reklo, to je ok, idemo na taj način. Ne znam sad temeljem čega bi agencija mogla odlučiti dijametralno suprotno. Je li se to ikada dogodilo, koliko je vama poznato? Pa nismo imali ovakve situacije za sad, jer je, dakle, ovo sad posljedica novog zakona i zakona o osiguravanju kvalitete. Ovo će gotovo sigurno usporiti sad taj studij. Da, dakle, se malo stiša ova situacija. Pa on je prema najavama trebao ići već od ove akademske godine i da je išlo po, dakle, staroj proceduri, to bi bilo izvedivo. Sad, s obzirom da agencija mora provesti još tu akreditaciju, to će vjerojatno usporiti njegovu implementaciju. Ja bih rekao da su sad ovi naslovi i sve ovo skupa, pa i signali koje je davao sam ministar u nekim svojim izjavama, išli niz dlaku nekih dijelova našeg političkog spektra koji je sad dio vladajuće koalicije. I na neki način ne čudi me to i nije to nešto što ne bismo očekivali. Međutim, ono što nije dobro je da se u tom postupku i u tom procesu ne razumije, dakle, ova suština, ključni problem. A ključni problem je toga da je nemoguće utjecati politički, ne smije se utjecati politički na to što se na sveučilištu proučava i poučava. Mi danas imamo rodne studije. Sutra možemo imati inicijativu od strane neke političke opcije da im se, recimo, ne sviđa cijepljenje. Pa šta onda na medicinskim fakultetima ćemo se protiviti kolegijima ili programima koji se bave cijepljenjem. Ili raditi referendum o tome što je prihvatljivo većini. Da, tako da to je opasno i to nije dobar smjer. Kaže profesorica Branka Galić, ovo je politička odluka i nije mi jasno zašto, ako ovo nije bila prihvatljiva procedura za rodne studije, već na početku nije odbijena. Da, evo, dakle, to je ono što sam upravo rekao. Jer ostaje, kažem, nejasan taj proceduralni balon u kojem izgleda da netko može tumačiti pa dobro, ajde do procedure, a netko može tumačiti dobro, pronašli su proceduralne razloge da barem zaustave ovo na neko vrijeme. Da, ponavljam, dakle, nemam tu sve informacije da bi mogao sam donijeti neki zaključak, ali tu stvar treba razjasniti. Dakle, treba točno vidjeti kad je studij krenuo u proceduru, kad je donesen novi zakon, od kada se je novi zakon trebao početi primjenjivati.
I to treba raščistiti svakako i ministarstvo, i sam filozofski fakultet, i sveučilište tu trebaju dati na to adekvatne odgovore. Ovo sada ispada kao jedna vrsta pobjede ovih koji su zapravo se protivili. Dakle, čekamo donošenju. Da se oglasi i sveučilište. Nedavno su imali, mislim, sjednicu Senata. Pa sveučilište mora reći nešto dakle, o ovom pitanju, vjerojatno i hoće. Samo da vas još pitam nešto za kraj za ovu temu. U jednom trenutku ministar Fuchs, upitan za rodne studije, kaže, pa dobro, u redu, ako je sve u skladu s onom interpretativnom izjavom koja je usvojena u Saboru, a vezano za Istanbulsku konvenciju. Međutim, kad smo kod sveučilišta, na koji to i kakav način interpretativna izjava obvezuje sveučilište i akademsku zajednicu? Po mom sudu na nikakav. Dakle, ponovno, raspravljamo dvije različite teme. Dakle, uređenju nekih stvari u društvu na koje politika ima utjecaj i akademskim slobodama i pravima na koje politika ne smije imati utjecaj. Dakle, to su dvije različite stvari. Ponovno, tu izjavu čitam kao ministrovo malo ublažavanje strasti djelova njihove vladajuće koalicije. Svako ima pravo na mišljenje u ovom društvu, ponavljam. I ja se možda ne slažem s dijelom sadržaja ovog kolegija. Iskreno, nisam ni dovoljno upućen u sadržaj tih kolegija. Međutim, ono što znam i ono što kao organizacija moramo štititi i štitit ćemo, to je ta sloboda ljudi na sveučilištu koji o tome sigurno puno više znaju i od mene i od vas i od bilo kojih od ovih aktera koji se tome protive, da imaju mogućnost to izučavati i da imaju slobodu to poučavati. To je nešto evo zbog čega smo se mi javno oko toga oglasili, uopće ne ulazeći u sadržaj tih studija, jer je to nekakav temeljni civilizacijski doseg koji ne smijemo kršiti. Dobro. Vezano za ljude koji rade na sveučilištima, vi ste već i najavljivali kad su bili oni pregovori oko koeficijenata, pa kad su neke stvari dogovorene, da dio ljudi koji su zaposleni u akademskom svijetu će biti i jeste nezadovoljan. To se i dogodilo. Da, gledajte, mi još za vrijeme donošenja samih uredbi smo zajedno sa sindikatom Preporod i uz pomoć nastavničkih grupa u prosvjeti skupili skoro 40.000 potpisa ljudi koji su bili nezadovoljni koeficijentima. Mi smo kao sindikat odlučili to malo detaljnije istražiti da bismo bolje mogli razumjeti kako su pojedine kategorije unutar našeg sustava, pojedine kategorije radnih mjesta prošle. Stoga odlučili smo pustiti 3 mjeseca, dakle od same implementacije novog sustava plaća, dakle da ljudi dobe 3 plaće, dakle da mogu vidjeti kolika je to plaća, kolika je ona u odnosu na njihove kolege, kolika je ona u odnosu na prosječnu plaću u zemlji, na recimo druge njihove kolege koje rade u javnim službama. I onda smo ih tek išli pitati, dobro, jeste li vi zadovoljni s tom pozicijom koju vam je vlada kroz novi sustav plaća namijenila? Jeste li spremni podržavati sindikat ako se bude borio za vaše radno mjesto ili ako se bude borio za druga radna mjesta i koji su vam prioriteti iz vašeg rakursa, iz vaše strane pogleda na to šta bi sindikat trebao raditi. I rezultati su pa, za nas poprilično, ne bih rekao očekivanja, ali iznad nekog očekivanja. Dakle, 76... Pa u smislu toga da je zapravo nezadovoljnije, veće nezadovoljstvo od onog kojeg smo čak i mi očekivali. Dakle, 76% onih koji su pristupili našoj anketi, a anketa je na vrlo dobrom i velikom uzorku napravljena, skoro 2200 ljudi je dalo svoje mišljenje na to pitanje. Anketa je pokazala da je 76% nezadovoljno koeficijentima. Na pitanje jesu li spremni nešto napraviti, podržati sindikat po tom pitanju, ako će se dalje nastaviti boriti za njihove koeficijente, 90% ih je reklo da je. 64% ih je čak reklo da su spremni i na štrajk za koeficijente. Kada smo im dali mogućnost da poredaju prioritete, u top 3 prva prioriteta bila je na prvom mjestu visina plaće općenito, na drugom mjestu je bila ta komparativna pozicija njihovih plaća da, u odnosu na druge dijelove u društvu. Da vas samo pitam još kratko za kraj. Koji su vam planovi? Dakle, pretpostavljam da prvo idete nekim razgovorom, dijalogom, ako to ne upali. Nažalost, mi nemamo u ovom trenutku dijalog sa novim našim starim novim ministrom uopće uspostavljen. Ne znamo još niti ko će biti državni tajnik. Dakle, ministarstvo u ovom trenutku
apropo nas i naše inicijative za dijalogom i rješavanjem problema, ne funkcionira. Dakle, problemi koje smo mi tražili da se riješe se ignoriraju i ne rješavaju. Kolektivni pregovori koje smo tražili, nemamo ih. Ako ih nećemo imati, prvi korak nam je u 9. mjesecu raditi snažni pritisak da se to čim prije pokrene. Vjerojatno ćemo imati nekakav prosvjed odmah u 9. mjesecu pred ministarstvom. Socijalni dijalog kao takav, dakle, ako već ne rješavamo probleme, ako već nismo u pregovorima, barem da održavamo neku vrstu komunikacije sa ministarstvom, to se sad ne događa. Toga nema. Tako da, ja bih rekao da, nažalost, nastavljamo tamo gdje smo stali u prošlom mandatu, a to nije bilo dobro. I nije nešto, evo, što bismo mi htjeli da funkcioniramo iduće 4 godine na taj način, niti dobro za nas, niti dobro za ministarstvo. Stvari se trebaju pokušati rješavati u efikasnom i otvorenom socijalnom dijalogu, a ne našim prosvjedima i na ulici. Da, za stolom. Gospodine Kruflin, pratit ćemo vas pažljivo. Hvala na vašem vremenu, hvala na gostovanju. Hvala.